Bosna i Hercegovina, Čečenija, mašallah. Onda sam spoznao da ljudi i pješač. I tada sam zvanično donio odluku, ako mi Allah omogući da pješač. Evo našeg lijepog Rifata. Da nam sad Rifate reci, gdje ćeš nam obiti za jedan dan ako Bog da? Moram priznat, nisam bio uvjeren. Nije ni klanio, ni klanio. Imao je običaj reći da mu je životna želja da još jednom obavi hađ, ali da to bude da idem pješke. Mi smo to smatrali čak malo i neozbiljnijim. Čak smo se malo i šalili na tu temu. To je on govorio ima 10 i više godina. Idem sutra u Sarajevo, noći ću možda dan, noć, dvije, pošto ja nemam vizu ni jednu, ni umra, ni hađ. U salami tamo reći da sam ja dobro, da je sve u redu, pa čudneva se ako ovo. Ne može ući u Saudijsku Arabiju. Ukupni 46 dana sam bio u Amanu čekajući vizu iz Sarajeva. Čak ja mislim da je on u Saudijsku Arabiju ušao bez vize. I tako, onda sam faktički ušao. Tamo je po mojoj procjeni do 200.000, jedan čitav kvart ilegalnih potencijalnih hađija sa možda 50.000 i džip prevoznika. Mi smo pobjegli u pustinju, čim smo ušli u pustinju, mi smo u mraku. I kaže gospodinu, nema pješačenja mimo naseljenih mjesta kroz Saudijsku Arabiju. Da to su ne vratili.